Čelnici Županije Splitsko-dalmatinske danas su posjetili tri udruge djece s posebnim oboljenjima i tom prilikom svakoj udruzi uručili ček od 10.000 kuna. Zamjenik župana Luka Brčić najprije je posjetio klub roditelja djece oboljele od malignih bolesti Sanus. Riječ je o udruzi koja se bori kako bi djeca oboljela od malignih bolesti imala što adekvatniju skrb. U tom smjeru ostvaruje se projekt saživljavanja dnevne bolnice za palijativnu skrb u Splitu, što podrazumijeva najmodernije oblike liječenja. Godina želja, godina upornog rada, godina zajedništva nas roditelja, zajedno sa KBC-om Split, saživljavanje dnevne bolnice, najsretniji trenutak za sve nas roditelje, posebnu zahvalnost Ministarstvu zdravstva, divnim ljudima na čelu sa ministrom Ostojićem, HZZ-u za bolovanja, za nadoknade koje smo dobili i mnogobrojna prava koja su bila prije zaista ukinuta našoj djeci. Očekujemo bolje sutra. Dožupan Luka Brčić je uručio ček od 10.000 kuna, što je samopotvrda uspješne višegodišnje suradnje između udruge i Splitsko-dalmatinske županije. Evo, mislim da još svježe u pamćenju naših sugrađana kombi gdje je županija također sa izdašnim novčanim sredstvima sudjelovala. I to su jedni posebni trenuci kada ovako iz prve ruke vidimo što ovi ljudi koji su često puta daleko od očiju javnosti rade mukotrpno i možemo se samo zapitati šta bi bilo sa tom djecom da nije ovakvih udruga, da nije ovakvih osoba poput naše Božene i njihovih i njezinih suradnica. Isto tako, evo, danas posjećujemo udrugu Zvono, udrugu Lastavice koje također skrbe onima kojima je pomoć naša, koji smo zdravi, koji nemamo takvih problema, najnužnija, najpotrebnija. I u ovim trenucima teške ekonomske krize upravo za ovakve posjete pojačali smo novčana sredstva, ističe zamjenik župana, tako da će ove godine ukupno posjetiti 24 udruge i svima donirati po 10.000 kuna. Novost je što ove godine u cijeloj Splitsko-dalmatinskoj županiji obitelji sa 9 i 10 djece bez obzira na imovinsko stanje dobivaju od županije 3, odnosno 4.000 kuna.